Prodavnica Dancing Bear Toys and Gifts u Frederiku u Marylandu prodaje proizvode koje velike prodavnice nemaju. Ručno napravljene stvari kao male sapune za djecu nazvane Soap Prizes, odnosno sapuni sa nagradom. Svaki sapun dolazi sa malom nagradom koja je u njemu i s obzirom da djeca žele doći do te nagradice, ona neprestano koriste sapun. Mi im uvijek kažemo da je sve započelo zahvaljujući krasnoj djevojčici po imenu Julia. Julia Skilacci je 7-godišnja djevojčica koja je željela započeti vlastiti biznis. Samo sam htjela vidjeti kako to izgleda, a također sam htjela biti spremna kada budem imala stvarnu kompaniju kada odrastem. Ona svoje sapune pravi uz majčinu pomoć. Volim kada ih izvadimo iz kalupa i vidimo kako izgledaju. A najbolji dio je da, ako sapun ne izgleda baš najbolje, možemo ga istopiti i ponovo napraviti, objašnjava Julia. Beth Skilacci je prošle godine sa svojom kćerkom osnovala Soap Prizes. Kao stručnjak za marketing, ona je to vidjela kao obrazovnu mogućnost za Juliju. Ona uči o novcu, o tome kako ne može potrošiti novac kojeg nema. Ona uči kako možemo isprobati kalup, ali moramo napraviti veliku prodaju kako bi to učinili, kaže Beth. I za nju je ovo proces učenja. Dosta je isprobavanja, grešaka. Imali smo u kući dosta sapuna koji nije prodat i dosta nam je vremena trebalo da napravimo proizvod onako kako smo željeli. 48-godišnjem Kenu Stopinskom je trebalo 6 mjeseci da usavrši svoju formulu za sapun. Kada je taj vojni veteran prije 2 godine u svojoj kuhinji započeo kompaniju Alexandria Soap Works, želio je napraviti potpuno prirodan proizvod. On za svoje sapune koristi vodu, sodium hidroksid i 3 vrste ulja, kokosovo, palmino i maslinovo. Svako od tih ulja ima različite karakteristike. Neka imaju osobine za čišćenje, neka za hidrataciju, a neka za učvršćavanje. Najvažniji korak u upravljanju sapuna je, kako kaže, miješanje sastojaka. I za to je potrebno sat vremena. Nakon toga dolazi izlijevanje u kalup, a onda se umota i ostavi preko noći. Naredno jutro ga izvadim i ostavim da se ohladi 30 minuta prije nego ga režem. On jedan komad sapuna izreže na 22 komada koji moraju odstojati 2 mjeseca. Sva voda u mješavini treba da ispari i to komad sapuna čini tvrdim, kaže Ken. I upravo zahvaljujući takvoj vrsti strasti i pažnje za detalje, mali proizvođači sapuna postaju sve popularniji.